Smrt je posljedica grijeha. Kao vjerodostojni tumač nauka Svetog pisma i predaje, crkveno učiteljstvo uči da je smrt ušla u svijet zbog ljudskog grijeha. Iako čovjek posjeduje smrtnu narav, Bog je odredio da ne umre. Smrt je dakle protivna naumu Boga stvoritelja. Ona je ušla u svijet kao posljedica grijeha. Tjelesna smrt, od koje bi čovjek bio pošteđen da nije sagriješio, postala je tako čovjekov posljednji neprijatelj koji treba biti pobijeđen. Potražite Novu naciju na svim kioscima.